Ja sam Mara Marković, zovu me Jela, rođena Garevljanka. Živjela sam u Njemačkoj 40 godina, zaradila sam tamo mirovinu i vratila sam se ovdje u moj Garevac. A oko 4 ili 5 kilometara od centra Modriče nalazi se jedno hrvatsko povratničko mjesto koje se zove Garevac. Miroljubivo, lijepo, ravničarsko mjesto koje ćemo predstaviti u ovoj emisiji, razgovarati sa povratnicima Hrvatima. I ono što sam saznao o ovom mjestu jeste da je prije rata ovdje živjelo oko 3.500 ljudi, ali nažalost danas, dakle 27 godina poslije rata, ovdje živi nešto manje od 100 povratnika. No ipak to su ljudi koji su, unatoč svim problemima na koja su nailazili sve ove godine, ipak odlučili ovdje ostati i opstati. Idemo ih upoznati. Dobar dan, Dobar dan. Sam Emerin. Ja sam Mara. Kako drago ste, mi je. Evo, hvala na pitanju, a vi? Dobro, danas nam je evo i lijep dan. Jes, hvala Bogu. Jučer kada smo radili isto u jednom povratničkom mjestu, bilo nam je malo lošije vrijeme, ali danas je bilo evo, sunčano. Da. Skoro da se može u kratkoj majici hodati. Pa ja hoću vama da reknem ovoga, valjda ste nam i vi tako lijepo vrijeme donijeli, najvjerojatnije ovoga iz Sarajeva, jel tako? Jeste. Vi ste iz Sarajeva, jeste. Da. Pa hvala vam evo na tim riječima, mi smo krenuli prema vaše rodno mjesto, jeste. Je li tako? Da, Garevac. Moj Garevac, da. Hoćete li nam za početak nešto reći o Garevcu, kako ga pamtite, obzirom da ste vi ovdje mještanka koja je istrpila, ajde tako da kažem, cijeli život i najljepše i najteže trenutke ovdje i ovdje i van Garevca. Točno, točno. Ja sam 68 godina stara, evo, 54. godište, nema sakrivanja. I bila sam živjela ovdje u Garevcu do svoje 17. godine. Udala sam se, otišla sam za Osijek. Iz Osijeka sam posle otišla za Njemačku. I tamo sam provela 40 godina. Prije rata se znači otišla prije u Njemačku. Prije rata, da, 72. godine. Ovdje u Garevcu sam išla 8 razreda osnovne škole. I 8 razreda sam i završila. Uh-huh. Nisam htjela ići u školu. Ne zato što nisam mogla učiti. Nisam ja bila odličan džak, ali nisam volila školu. Volila sam poljoprivredu, evo, iskrena da budem. I dan dani kad sam se vratila iz Njemačke, ja još uvijek sadim, kopam, svašta nešto ovoga, i uživam u ovome ovdje, svome. U svom na svom. U svom na svom, baš tako. 40 godina, znači 40. Otišli 75. Druge. 72. I vratili se ovdje za vrijeme rata. Da. I 10 godina živim, ne za vrijeme rata, poslije rata, 2012. sam se vratila. I evo 10 godina sam ovdje, sad je 2022. je li tako? Dakle, o vama govorimo kao gastarbajteru. Da, je li tako? Točno. Tako se, kako se zovu gastarbajter, ljudi, normalno. Otišli svojom da. Voljom. Što hoćemo zapravo da kažem, da su ljudi odlazili van granica Bosne i Hercegovine i u miru i u ratu. Jesu. Ali smo mi tad odlazili u Njemačku na privremeni rad. Dobro. Tad nije bilo... Sa ciljem da se vratite. Jedno, da, naravno. Dvije godine, ako dobijete vizu, pa ćete ostati možda 5 godina, pa se opet viza produžava. Jasno. I šta ja znam. Međutim, evo, takove
slučaj je htio da smo ja i moj muž pokojni, u mene muž poginuo 83. godine, ostali u Njemačkoj, u biti ja, on je radio samo 13 godina, dvoje djece smo stekli, sina i čerku. Evo dao Bog tako da su i oni ostali. Znači Šprenz i Dojč? Zergut. Ja znam samo to. Da. Ja, bite. Dobro, još uvijek imam nekakvih uzrečica. Ali moj kamerman Sale, on je perfektno Deutsch. Sale, kaže koju? Ausgezeichnet. Wunderschön, wunderbar. Sehr gut. Odo, ja, pošte vas. Dalje, ovo će biti emisija za njemačko tržište. Da, moguće. Ja, gospođo Maru, uvijek volim u pozitivnom tonu govoriti o cijeloj priči povratka. Zapravo, to mi je poenta. Nažalost, saznao sam da je u ovom mjestu, jako ovdje ima jako puno kuća, to ćemo vidjeti u dron snimcima, jako puno kuća, ali nema toliko ljudi koji su se vratili. 3.500 je bilo prije rata, danas mnogo manje. Žalosno. Ja samo mogu to kazati da je žalosno. Ne znam iz kojih razloga se ne vraćaju. Ja tako, ja sam, velim, 40 godina radila, zaradila svoju mirovinu u Njemačkoj i vratila sam se ovdje 2012. i 10 godina bilo u aprilu kako sam vratila se ovdje. Vratili ste se ovdje i šta ste zatekli? Kako je prije 10 godina ovo mjesto izgledalo? Je li tada bilo, jer znam da je od 1996. da su krenuli ti povraci u različitim mjestima u entitetu RS. Doduše, ovdje mi govorimo o Federaciji Bosne i Hercegovine. Da. Ovaj dio je jako blizu Federacije Bosne i Hercegovine. Modriča pripada entitetu RS. Je. Kako je to izgledalo ovdje kada ste se vi vratili? Prvo, kako ste se osjećali? To su bile miješane emocije. S jedne strane je bila sam sva sretna što sam ja tu. Jel? I u tim nisam imala strah. Uopće nisam imala strah ovdje da živim. Bilo nas je prilično dosta, ali je bilo sablasno. Mislim, nisu bile ograde od kuća. To je sad možda unazad svojih... Bilo je slabije nego sad, jel? Da. Pa nije, kako je ko dolazio na godišnje odmore, kako je ko ovoga... Kako su gradili, ulagali. Svako je pomalo popravljao. Osnovica je bila ta kad su dolazili da se napravi kapija, ograda, da se ne može ući. Da, jasno, da se ogradi sve. Da, a onda uz to su se radile i kuće popravljale, sređivale. Onda sam još uvijek bila sretnija kad vidim da je jedna ili dvije kuće da se popravljaju ili tri. Jasno, dakle, dolazi komšiluk, dolaze ljudi. Ponovo. Da, da. I onda i vraćali su se i bilo nas je tada možda jedno 110, 120 kuća koje su se povratile, ali pretežno je to stariji živalj bio. I uglavnom taj koji je bio polugastarbajterski ili koji je otišao za vrijeme. Da, neko je ovdje umro u Ugarevcu, neko je u Hrvatskoj, neko je ne znam nija. I onda se zatvaraju te kuće, možda je živla samo jedna osoba unutra, možda bračni par, pa je jedno umrlo, pa onda jedan od tih bračnih parova je otišao u svojoj djeci i tako. Maro, ja sam uočio jedan fenomen, generalno, kroz rad na ovoj emisiji Mjesto povratka. Da. A taj fenomen se ogleda u sljedećem. Evo ja, na primjer, upravo gledam jedan taj primjer. Da. Gledam jednu lijepu, zaista žutu kuću u kojoj ne živi trenutno niko. Niko. Budu u Austriji. To je to. Dakle, imamo puno naših ljudi koji žive vani, ali koji imaju svoje kuće na svojim imanjima. Točno. I planiraju se jednog dana vratiti. Točno. To je plan. Da. Hoće li se vratiti, to je sada pitanje. Ali ova kuća upravo je primjer toga da ti ljudi, iako žive vani, nisu napustili svoje rodno mjesto i svoju rodnu grupu. Ne. Evo pogledajte ova kuća. To mi je od
rođaka, on je umro. Snaja je, ja mislim, negdje 80 godina, ne znam točno. I posle rata ovo je nova kuća napravljena. Sina ima u Zagrebu, tri čerke, jedna je doktor. Da, ovoga, dolaze. Dolaze. Da, ovo čerka u Osijeku doktor ili u Vukovaru, ne znam točno. Glavno, oni, ona je tu cijelo ljeto. Jasno. Cijelo ljeto. A, ja moram primijetiti. Dakle, imamo kuću koja još nije završena, ajmo tako metaforički nazvati, koja se rađa. Da. I imamo odmah pored nje kuću koja umire. Da. Zaista je to jedan fenomen u Bosni i Hercegovini. Dakle, imamo još uvijek kuću ovdje koja je oštećena od ratnih razaranja. Je. Gdje se vlasnici, a prelijepa je zaista, da. Vidi se da je prelijepa kuća. Prelijepa kuća bila i to je bila fenomen kuća ovdje. Pa mislim, izgrađena je prije rata, je. Vidi se po konstrukciji da, da je bila zaista prelijepa. A to je isto od mog rođaka kuća. Šta je s njim? On žive u Njemačkoj. Oni se očito ne planiraju vratiti, jel? Pa ima, u kontaktu s njima? Rijetko, ali ovoga, oni kad dođu jednom godišnje, onda on navrati kod mene, malo se popričamo i tako, ali isto su tu stariji sad ljudi koji ovoga... Sad, ne mogu vam kazati, svako ima svoj taj privatan život i odredi sebi ovoga. Ja sam, recimo tako, ja sam sebi odredila, hoću da živim ovdje. Da, da. A zašto hoću da živim ovdje? Zato što ja to volim. Jeste li mogli ostati u Njemačkoj? Jesam. A ipak ste odlučili da dođete? A ipak sam odlučila. Šta vas je vuklo? Moje selo. Osjećaj neki? Da. Ni to da je, ako je život jeftiniji ovdje, da je me to privlačilo. Ni to da ovoga, privlačili me moji ljudi, moje komšije, sve moje. Evo ovdje moje djetinjstvo, to me je privlačilo najviše i dan dani. Je to. Ja živim ovdje sama, doće moja čerka i zet, doće moj sin i snaja, doće moja unučad i sve. Ali ja živim ovdje i svaki dan imam jednu radost, a imam tako malo i tih, to moram ja shvatiti da je to tako, ljudi su stariji od mene koji imaju neke stvari koje ne respektiraju bez pardona ili šta ja znam. Da. Ali to je suživot, to se zove isto život. Ne može biti uvijek lako. Da, jasno, jasno. Pa, vidite, kad mene nekad pitaju i kažu jel tim povratnicima teško, ja kažem tim povratnicima je danas isto kao i meni i tebi. Da. Mi živimo jedan život. Da. Pa ste ljudi, 27 godina je prošlo od rata. Da. Znači, od nekom teškom životu smo mogli govoriti 97. 8. do 2000. kada je krenuo taj povratak, pa je bila borba. Ali sada je već situacija drugačija, ljudi imaju drugačije životne potrebe. Da. A ja sad hoću isto jedno da spomenem u vezi toga povratka, u vezi toga svega. Mislim da su jako kasno počeli isto raditi na tome da se mi vraćamo ovdje. Ali možda nije bilo dobro organizovano. Ili nije bilo dobro, nešto jest, negdje postoji nešto što ovoga, da je to kasno. I ljudi su onda svoj novac ulagali tamo gdje su bili sigurni, gdje će opstati, gdje će, djeca su se rađala. Da, jasno. Ovoga. Formirao se potpuno drugi život. E, da. Ovoga. A ja zašto postoji ona, ne zna se šta nosi dan, a šta nosi noć. Dakle, cijela ova priča mi zapravo samo kaže da povratka i dan danas ima. Vidjeli smo dole žutu onu kuću koja je izgrađena. Evo ovdje, pored nas, još nekoliko kuća koje su na novo izgrađene. I ove su dvije posle rata. Da. O, i ove dvije tu posle rata. Evo ih. Da, ova je sad nova napravita, evo, prije dvije godine. Da. Dakle, gradi se. Ovo je zaista jedno selo koje je primjer povratka. Ali ljudi koji su ili bili gastarbajter ili koji su protjerani. Ajde, kada sam već spomenuo ovo protjerivanje. Vi niste jedna od onih koja je protjerana. Ne, ne. Već ste živjeli tad u Njemačkoj. Da. Ali me zanima, ljudi koji su se vratili
koje ste upoznali 2012. godine i tako dalje, jesu li oni bili od onih koji su protjerani? Jesu. E, molim vas da nam ispričate samo nekoliko eto detalja kako je to izgledalo u njihovim očima. Uf, strašno. Strašno. Bila mi je protjerana od moja stričevčka Amđička i on, u Hrvatsku, pa je iz Hrvatske onda otišla kod čerke za Švicarsku, ali je bilo jako teško doći do njih. Trebalo je se prebaciti preko Save u Hrvatsku, pa da se može, tako isto i moji roditelji. Ova strina mi je tu isto bila protjerana. Stric i strina su mi protjerani, tata i mama su mi, svi smo istjerani, sve, jel? Ja sam po cijelu selu. Da, i onda, evo tako, ja sam dosta tih koji su prognani bili u Njemačku stigli u Stuttgart, onda sam ja, imali smo moj broj telefona, pomagala sam koliko sam mogla, bez obzira koje, da li su bili to, bili su iz Modriće muslimani, prijatelji moji i dan dani moji prijatelji koji, s kojim ja ne posjećujemo se tako, ali čaršija, kava i tako i dan dani. Dakle, vi i dan danas imate jako dobre, a kako sam ja čuo i kako sam se dakle i uvjerio, Hrvati i Bošnjaci su ovdje uvijek živjeli jedni s drugima i jedni za drugim. Da. Ja imam prijatelje i u Njemačkoj, prijateljicu moju koja mi je dolazila sad ljetos. Ona je od Tuzle, došla je tu da me posjeti. E, a ja sam rođena u ovom sokaku. Evo, ovdje? Da, baš tu. I tamo mi je iza ove bijele kuće od mog tate kuća koja je porušena do temelja. Naš Garevac je povezan po sokacima. Sokak Jagustinovića, sokak Perkovića, sokak Cvitkušća, sokak Gagulća. Tamo su Markovića. Moj muž nije bio odavde iz Garevca, moj muž je bio iz Donjeg Svilaja i mi smo se upoznali, on je radio u Osijeku u Ljevaonci. I tako da je Garevac stvarno jako, jako veliko selo. Možda bi vi mogli pola dana da ja vama pričam reportažu, da obiđemo cijeli Garevac. Pa ko kaže da nećemo napraviti reportažu? Pa ako vi dođete, moguće da bude i to. Hoću da vas pitam, šta je ono eventualno što Garevcu treba? Iskrena da budem ovako. Garevcu treba prvo... da nam dadnu ove velike kontejnere za smeće, to nam je bitno. Onda trebala bi nam stvarno da se popravi ova cesta, tu su sve rupe, vidite da je to samo krpano. I cesta je ok, manje više, ali uvijek treba sanacija. Gradska, mi imamo ulično svjetlo tu daleko od toga, ali evo, velim, trebali bi poštu da bar imamo. To je zatvoreno. Zašto, zbog čega, nemam pojma. Glavno je zatvoreno. I a najpotrebniji su nam povratnici, ljudi, da to selo oživi. Ne znam kakav je razlog da se oni toliko plaše doći ovdje. Pa možda još nisu otišli u penziju. Ma ima njih koji jesu, pa smetaju tamo svojoj djeci i unučadma. Unuka hoće, ima dečka, hoće izaći. Oni se još drže toga staromodnoga, onog nemoj sramota je, pa deo.
pustite djecu nek žive, danas je drugo vrijeme došlo. Jasno. Je li tako? Jasno. Jasno. Imam ja moju djecu, pa ispada tako kao da ja moju djecu ne volim, ovoga, zato što nisam sa njima, volim. Ali ja sam najsretnija kad oni dođu ovdje, ja znam da oni napune garevac moj, neke njih petero. Ste vi zadovoljni ovdje? Jesam. To je možda i poenta cijele ove priče. Jesam. Biti zadovoljan u svom i na svom. Da. Mislim, znam ja nekad, ja, ali to ja ne mislim loše. Kad mi kaže, joj, baš ti lijepo sredila dvorište ili... Boga mi će me napast. Dođi. Nije moj. Pazi sale, pazi. Nije moj, tu je došao, ali ga hranim, evo. A razigran je nekakav. Ja sam imala sličnog takoga i dresiranoga i možete ući u dvorište, ali morate stati, ja kažem Šuki, to je Emir ili ne znam. Dobro. Ovoga, i on će vas od onjušt i ode. I ode. Ali nemojte ništa bez mene uzeti jer ne garantujem, grize. Svećenika on tu grizu. Sad ćemo otići do svećenika. Da. Moja rečenica Marije bila da idemo razgovarati sa velečasnim Antom Stjepanovićem upravo ovdje u Garevcu. Moje poštovanje, kako ste? Odlično, dobro mi došao. Dobro vas našli ovdje u Garevcu, hvala u lijepa. Ovom prelijepom mjestu. Hvala lijepa. A ono što sam prvo primijetio ovdje kada sam došao jeste, pretpostavljam, uništeni zvonik. Da. Koji je ovdje ostavljen kao znak. Znak, upravo rana iz rata, je li tako? Da. Znači, ljudi su rekli na moj prijedlog, kad sam htio da ga srušim, da bi tu napravio još 2-3 mjesta za parkiralište, neka ostane kao znak generacijama što se ovdje događalo u tim žalosnim vremenima. A odmah pored njega imamo novo izgrađeni zvonik. Koliko je visok? Oko 30 metara je on visok. Oko 30 metara? Da. On je novo izgrađen i... On zamjenjuje ovaj stari. Zamjenjuje, naravno, ovaj stari. Dobro. A crkva je isto tako, ja ću pretpostaviti, bila možda uništena za vrijeme rata i onda je ponovo izgrađena. Da. Crkva je znači sagrađena od 73. do 75. godine. Posvećena je Mariji Majci crkve, tako je njezin službeni naziv. I... Crkva je bila prekrasno dovršena, 40 metara sa 20, jer je tu živjelo oko 2500 katolika Hrvata. Dakle, zato je bila potrebna ovolika crkva. Da bi, nažalost, evo, u tom prošlom ratu bila granatirana, bombardirana, uništena je, pošto je građena vrlo kvalitetno. Vrlo kvalitetno, znači, je građena zahvaljujući evo jednom Nijemcu inženjeru koji je došao tu 73. godine i gradio tu crkvu. Građena je sa armiranim i vibriranim betonom, s jakom konstrukcijom. Dakle, crkva nije uništena, nego uništen njezin drveni krov. Jasno. Uništen je drveni krov koji smo mi, odnosno vjernici sa župnikom Ilijom, 2000. godine polako obnavljali i obnovili. Ćemo li onda vidjeti? Da, pa će. Hvala vam puno.
Velika je crkva. Crkva je, kao što rekoh, je 40 metara sa 20 građena zato što je u to vrijeme tu bilo 2500 ljudi. Jednostavno predviđeno je za taj broj ljudi takva velika crkva. Danas ona, nažalost, je prevelika za ovaj broj ljudi, ali šta možemo? Ne možemo je smanjiti, sprešati kao na kompjuteru, napraviti prešing. Znači, ona je to kako ka je, možemo je održavati, možemo je paziti da se ne ruši i urušava i tako. Ajmo mi veličasni sjesti ovdje, pa ćemo dalje nastaviti naš razgovor. Ono što me zanima jeste, dakle, duhovni život ovdje u Garevcu, Hrvata koji su se ovdje vratili. Evo, imamo zaista veliku crkvu, ali kao što vi kažete, niko nije znao da će ti ljudi svi otići, odnosno da će ostati ovdje možda samo stotinjak ljudi. Ja, ja. Kakav je duhovni život ovdje? Mise, vjenčanja? Pa evo, ovako, ovo je jedna specifična župa, znači trenutno ovdje živi stalno 85 ljudi, 85 vjernika. Međutim, pošto je to bila bivša velika župa od 2500 ljudi, ljudi su znači preselili se u Hrvatsku, u Slavoniju, mnogi. Neki su otišli u Austriju, otišli u Njemačku, Švicarsku. I ovi iz Hrvatske rado dođu vikendom ovdje. Tako da ja imam praktički jako često pune klupe. I da neko dođe sa strane, rekao bi, pa to je jako lijepa župa, velika župa. Međutim, to mi popune ovi Garevljani koji su odselili se u toku rata u Hrvatsku. Ja, je jako puno. Mi imamo, što tiče duhovnog života, znači redovito imamo svaki dan misu. Imamo krunicu prije mise. To je marijanska jedna pobožnost, jer je crkva posvećena Blaževoj Djevici Mariji. Imamo si svakog četvrtka, svakog tjedna klanjanje, gdje se živom euharistijskom Kristu klanjamo barem pola sata i molimo ne samo za Garevac, molimo za Bosnu, molimo za cijeli svijet, za mir u Ukrajini. I osim toga, ovdje se događaju, znači, godišnje budu po dva vjenčanja, po jedno dva krštenja. I tako da, evo, nismo baš tako mrtvi kao što bi mogao čovjek pretpostaviti kad čuje da nas ima 85 ljudi. Da. Specifično je ono, a ostalo mi je u pamćenju kada ste kazali da je za vrijeme rata u ovu crkvu postavljen eksploziv. Da. I što je zanimljivo, samo je krov stradao. Da. Prošlo je puno godina, jeli, od svega toga i ono je izgrađeno. Međutim, ja sam dobio informaciju da je krov još treba malo popraviti, je li tako? Da. Znači, krov je odletio u zrak 1992. godine, jer je normalno eksploziv je postavljen i tako dalje, ali pošto je imala vrlo dobru konstrukciju, konstruktor je postavio vrlo jake zidove, armirano betonske, i nisu zidovi otišli, nego samo drvena konstrukcija. Da bi se 2000. godine evo krov ponovo vraćao i sa župnikom Ilijom su krov popravili, ali su stavili šindru koja nema dugi vijek. Ona znači, pogotovo mislim da je ovo neka talijanska šindra, nije kanadska šindra, koja ima vijek oko 15 do maksimum 20 godina. Šindra je počela polako spadati i crkva je počela prokišnjavati. Baš na ovu prvu klupu gdje mi sjedimo, ona znači prokišnjava. I ja sam normalno vapio na mnogim strana, naravno i vjernici su se odazvali, sami vjernici skupili oko 60.000 maraka. Dobili smo i od ministra Ramića, znači Ministarstvo za raseljena lica izbjegla, dobili smo 12.000. Dobili smo od načelnika Modriće Jovice Radulovića, dobili smo 10.000. I evo sad smo mi praktički skupili sav taj novac koji nam je potreban da se obnovi krov koji košta 90.000 maraka. Da, jasno. I kada će krenuti obnova? Ovaj tjedan bi baš trebalo krenuti. Čuo sam se sa glavnim, znači, dakle, izvođačem. U oktobru mjesecu. U oktobru bi trebalo početi se postavljati. Naručili smo taj švedski lim koji daje garanciju 40 godina. I ovaj tjedan bi trebali doći i početi polako skele stavljati obnovu krova. Thank you.
obzirom da ste vi iz Brčkog i da ste ovdje zadnjih četiri godine, je li tako? Šta je zapravo poruka, jer ja znam da je ovdje u Posavskom kraju, Bošnjaci i Hrvati posebno su bili oslonjeni jedni na druge. Šta je zapravo poruka kada govorimo o tom jedinstvu naroda u ovom kraju? Jer zapravo mi sa jedinstvom možemo da unaprijedimo našu državu. Jer ako je neko dobar musliman, Bošnjak, Hrvat, Srbin, ako je dobar pravoslavac, katolik i musliman, on će se lako dogovoriti. Je li tako? Naravno. Znači, po mom mišljenju, glavni problem svijeta, a to znači BiH, što mi ne živimo svoju vjeru. Znači, ateizam je najveće zlo u cijelom svijetu. Jer ako Boga nema, ja mogu raditi što hoću. Ja nikom ne odgovaram. Ja mogu biti zločinac, zločest, mogu raditi što hoću. Ako Boga ima, ja ću dobro pripasti, da li ću ja tebi i loše reći, a kamo loše učiniti. Kad bi se ljudi vratili svojoj vjeri, da musliman zaista živi tu svoju vjeru, da katolik živi svoju katoličanstvo, pravoslavni vjernik svoje pravoslavlje, mi bi imali sigurno ovdje daleko jedan bolji sklad, odnos među zajednicama i pojedincima. I to je po meni glavni problem zašto u stvari postoje ratovi. Rat dolazi od nemira u ljudskom srcu. I kad se mnoštvo tih malih nemira sjedini, nastaje veliki nemir, a to je u biti rat. A nemir ne smije biti prisutan u srcu koje vjeruje u Boga mira. Bog je Bog mira. I kao takav svima nudi besplatno mir koji ga želi. Samo je pitanje da li mi želimo taj mir. Mi ako ne želimo mir, ostajemo u nemiru. Što znači da bi i naša država mogla da napreduje i da bude kvalitetna i ekonomski i društveno, da imamo malo više vjere. Naravno. To je po mom mišljenju glavni problem. Mi kad bi se više povezali s Bogom, svako na svoj način, Bog razumije svoj jezik. Smanjila bi se ta nacionalna. Bravo. Prvo bi vidjeli da je bitno to duhovno. Da je bitno duhovno. A onda bi vidjeli i da Bog voli jednu drugu iz druge vjere, ne samo mene, i da ja njemu sad dužan činiti dobro, a ne zlo. Tako je. I mi bi se praktički trebali takmičiti ko će više kome dobra učiniti. Ko će više dobra kome učiniti, a ne ko će kome zla, u kojoj sad mi, nažalost, u jednoj situaciji, ne među narodom, ali oprostite, u policiji skoro da to imamo. Veličasni, hvala vam na ovom razgovoru. Meni je bilo drago, hvala da ste došli i na vrate kako želite. Hvala vam puno još jednom. Gospođo Maro, što je za vas rodna gruda? Rodna gruda za mene je sve, život moj, sve moje. Jeste li se ikada pokajali što ste se vratili? Ne. I nikad me želja i ne vuče da idem za Njemačku i tako. Jednostavno, kad krenem odavde, odem malo u posjetu i to, ja se dosta isplačim. Dosta se isplačim.
Šta je za vas sreća? Sreća je za mene što sam ovdje u Garevcu. Evo, to mi je najveća sreća. Za vas sloboda? Sloboda je ovdje za mene u Garevcu isto kao i Garevac sve. Sreća, ljubav, radost, pa i tuga nekada, ali uvijek je sreća i radost ovdje. U kakvoj Bosni i Hercegovini biste voljeli da živite? Ja bih željela da živim u Bosni i Hercegovini sa svim mojim narodima. Sa svim mojim narodima, bez obzira koje vjeroispovijesti. Bez obzira koje vjeroispovijesti. I želja mi je u Bosni i Hercegovini da moja Bosna i Hercegovina bude jedinstvena, kakva je i bila. I da imamo respekt jedni prema drugima. I da se cijenimo kao ljudi, a ne da se udaramo u prsa. Ja sam ovo ili ono ili peto ili deseto, ne znam nija već šta. Žalosno je to da ja nekome moram kazivati ko sam ja i šta sam ja. Da. Čovjek, vi ste od krvi i od mesa, bez obzira da li bio Muhamed, da li bio Jovan, da li bio Ilija, Marko, nemam pojma, Jela, Mara i tako. Ovoga, da svi zajedno živimo kao što smo nekad živjeli.